proštenje za oproštenje grijeha, iščekujemo skrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amin. Svjesni da smo potrebni Božje pomoći na putu rasta u vjeri i napredovanja u djelotvornoj ljubavi, obratimo mu se zaufanom molitvom zajedno govoreći: Dođi kraljevstvo Tvoje, Gospodine. Dođi kraljevstvo Tvoje, Gospodine. Za crkvu, da zadaću navještenja Tvoje riječi vrši vjerno i postojano unatoč svim nevoljama na koje nailazi. Molimo Te. Za papu našega Franju, biskupe Albu i Petra, sve biskupe, presbitere i džakone, da u molitvi i žrtvi raspiruju milosni dar Tvoga Duha. Molimo Te. Za sve kršćane, da uvijek budu svjesni svoje odgovornosti za izgradnju Tvoga kraljevstva. Molimo Te. Za bolesne, stare i nemoćne, da svoje patnje pridružuju Kristovoj žrtvi otkupljenja, molimo Te. Za ovu zajednicu, da Tvoja milošću raste u ljubavi i prema svim ljudima, molimo Te. Za naše pokojne, da ih po svom milosrđu uvedeš u nebo kako bi Ti zahvaljivali bez prestanka, molimo Te. Gospodine, Ti nas pozivaš da se zauzmemo za izgradnju Tvoga kraljevstva na zemlji. Oslobodi nas svakoga računa o našim zaslugama. Umnoži nam vjeru i daj nam Duha Svetoga koji je vodio Tvoga Sina na putu služenja svim ljudima. To Te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.